Turisti koji nas kažu, oni nas trujaju, još povećavaju ovaj, kako se zove, depozit. I puno stavi policiju na nas. Jer smo mi separatisti, kao u Ukrajini, ljudi. Zašto prosvjedujete? Prosvjedujemo zbog odlagališta i zbog kazni koje smo dobili kao Jakuševčani koje moramo platiti. Zbog držanja domaćih životinja. Znači naše domaće životinje smetaju, a deponi, spalionica, drobil, 4 drobilice i kompostana, to nama ne smeta. I to je sve po zakonu, a naše nije po zakonu. Evo to. Napravili svoje postavljice. Pa stari su da bi im na tatu pisao. Već da je Tomašević zbog na transferni. Daj sad ti isto učio, bada. Ti ste odlučio.